Fanovi popularnog realitija Elita ostali su iznenađeni kada je bivša zadrugarka Ermina Pašević objavila snimak sa aerodroma u Beću na svom Instagram profilu. Mnogi su odmah pomislili da je Ermina dolazi u Srbiju kako bi večeras bila specijalni gost u emisiji voditeljke Dušice Jakovljević. Nakon objave snimka sa aerodroma počele su da se šire spekulacije o tome da li će Ermina zaista biti specijalni gost u večerašnjoj emisiji kod Dušice Jakovljević, a mnogi fanovi su bili uznemireni ovom objavom budući da je ona popularna ličnost među fanovima realitija Elita. Ermina je privukla pažnju javnosti svojim dolaskom u Beč, a mnogi su se pitali da li se bivša zadrugarka vraća u javni život ili je možda posjetila Beč iz nekog drugog razloga. Njen povratak bi bio iznenađenje za mnoge s obzirom na to da se nekoliko mjeseci nije pojavljivala u javnosti. Na društvenim mrežama su se brzo pojavile reakcije fanova koji su izražavali svoje iznenađenje da vide šta će Ermina otkriti u večerašnjoj emisiji. Mnogi su izrazili nadu da će ponovo biti deo javnog života i da će imati priliku da je vide u emisiji kod Dušice Jakovljevića.